Predstavljanjem kandidata na listi za 4. izbornu jedinicu HDZ-a u Osijeku završena je prva faza izborne kampanje. Predsjednik HDZ-a Andrej Plenković tom je prilikom iz Osijeka poručio kako će nova HDZ-ova vlada u budućem mandatu imati projekt Slavonija, koji će značiti posebne mjere za ovo područje koje nije ravnomjerno razvijeno s ostatkom Hrvatske. Predsjednik HDZ-a Andrej Plenković najavio je u Osijeku kako će HDZ-ova vlada u novom mandatu imati operativni program za Slavoniju. Ja bih rekao da buduća hrvatska vlada mora imati projekt Slavonija. To je jako važno. Jako je to važno u ovom trenutku za Slavoniju, za sve ljude koji ovdje žive. Kada smo gledali malo analizu koje su to teme koje su najbitnije za naše sugrađane u ovom dijelu Hrvatske, onda je to životni standard, to je zapošljavanje, to je poljoprivreda, to je zdravstvo, to je iseljavanje, demografska obnova i obrazovanje. To su teme koje po svim analizama, svim istraživanjima najviše zanimaju ljude koji žive ovdje na istoku Hrvatske. Kako bi se to postiglo, Plenković je najavio podići gospodarski rast do 2020. za 5%, te povećati zaposlenost za 8%, odnosno 180.000 novih radnih mjesta, kojih će velikim dijelom biti i u posrnuloj poljoprivredi, kaže. Samo u poljoprivredi od 2011. pa do kraja prošle godine izgubljeno 100.000 radnih mjesta. 100.000 radnih mjesta u poljoprivredi. Tu je veliki prostor i stoga u našem programu uz industriju, uz turizam, uz mala i srednja poduzeća koja su kičma hrvatskog gospodarstva pa i europskoga, uz obrtnike, želimo nova radna mjesta u poljoprivredi, želimo novi zakon o poljoprivrednom zemljištu, želimo novi zakon o obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima, želimo samodostatnost kada je riječ o konzumaciji i proizvodnji poljoprivrednih proizvoda, želimo kvalitetnija, učinkovitija izravna plaćanja. Znate da je HDZ-ova vlada ispregovarala članstvo u Europskoj uniji i da smo do 2022. u poziciji da se sve više i više izravnih plaćanja prebacuje na europski proračun sa hrvatskog proračuna, da investiramo u ruralni razvoj, imamo više od 330 milijuna eura godišnje. To će biti prioriteti naše vlasti, a ono što mi se čini da je najbitnije da vodimo računa i o mladim poljoprivrednicima. No općenito će u fokusu HDZ-ove vlade biti mladi ljudi u Slavoniji, te mjere kojima će se zaustaviti masovno iseljavanje. I stoga cilj naše vlasti, zastupnika koji će biti izabrani, treba biti da kreiranjem novih radnih mjesta investiramo u ostanak naših ljudi ovdje koji moraju naći svoju perspektivu upravo na njihovoj zemlji, u njihovim gradovima, njihovim općinama, njihovim korijenima, jer je Slavonija za mene prioritetan projekt buduće hrvatske vlade. Svim mjerama predviđenima za Slavoniju doprinijeti treba i europski novac, koji će doći kroz europske projekte. Tehnički ministar u sadašnjoj vladi Tomislav Tolušić i treći na listi rekao je da se po prvi puta iz EU fondova povlače rekordni iznosi. Ove godine Hrvatska će povući preko milijardu eura iz fondova Europske unije. U prošloj godini, za vrijeme prošle vlade, povukli smo nešto malo više od 500 milijuna. U ovih milijardu eura koje ćemo povući, ja se nadam da je negdje oko 300 milijuna eura došlo ili će uskoro doći upravo u Slavoniju. Tijekom skupa Andrej Plenković je i iz Osijeka poručio Srbiji da stane s provokacijama, jer rat se nije događao u Srbiji. I nećemo dopustiti da zakon koji definira nadležnosti državnih organa Srbije za procesuiranje ratnih zločina omogućuje Srbiji da njihovo tužiteljstvo, njihovi sudovi procesuiraju naše državljane za kaznena djela na našem teritoriju protiv naših državljana. To nije univerzalna jurisdikcija. To je hibridna regionalna jurisdikcija nepoznata u međunarodnom pravu, zaključuje Andrej Plenković u Osijeku.